A još jedan element koji je naravno zanimljiv je i odnos europske politike pa i europskog pravosuđa prema hrvatskom pravosuđu. Naravno, riječ je o EPO-u i pismu koje je upućeno, ali prati se naravno i svi drugi detalji u Europskom parlamentu koji ima svoju plenarnu sjednicu. Sve prati naš Domagoj Novokmet. Domagoj, koliko je ovaj slučaj zanimljiv u europskim okvirima i kakva je posljedica ili što bi moglo donijeti ovo pismo koje je glavna europska tužiteljica uputila, a na neki način upozoravajući na pitanje pravosuđa u Hrvatskoj. Lijep pozdrav Tihomire tebi i lijep pozdrav svim gledateljima iz Europskog parlamenta u Strasburu, parlamenta koji se uz ostalo i ovom temom, dakle, doista bavi na ovom zasjedanju, jer danas i sutra glasa se i odlučuje i o formalnom sastavu, odnosno završna je faza dogovaranja nove Europske komisije, završna je faza i dogovaranja novog europskog proračuna, a onda sve za sobom to vuče i djelovanje različitih europskih službi, poključujući onda i europskih tužitelja. O svim tim temama razgovaramo sa Stjepom Bartulicom, zastupnikom stranke Domino. Dobro vam jutro, dobro došli u naš program. Dobro jutro, hvala na pozivu. Za početak, što se tiče situacije trenutno u Europi, ću vas zamoliti najprije da to kratko prokomentiramo. Danas rasprava o proračunu, sutra se očekuje potvrđivanje komisije. Za početak, što se proračuna tiče, koliko ste zadovoljni? Gledajte, ja pozdravljam što Europski parlament ima sve veću ulogu u određivanju smjernica što se tiče proračuna. Ono što mi se ne sviđa je da u budućem razdoblju čini mi se da će Europa i dalje biti u okovima klimatske agende. Mislim da s obzirom na izbor Trumpa postoji jedna realna opasnost da Europa ostaje iza tih trendova i da čak postane irelevantna ako ne mijenja smjer. Vidimo da zelena agenda već ugrožava autoindustriju u Njemačkoj i na drugim sektorima, tako da sam tu vrlo zabrinut. Ali drugo, što se tiče komisije što je na dnevnom redu, postupak potvrđivanja povjerenika, način kako se to odvija, nije dobar. Dakle, puno toga se dogovara unaprijed, pokušava se proces kontrolirati, nema prave, rekao bi, političke polemike i to treba Europa dobro razmisliti, jer način kako jedan američki predsjednik se bira i način kako postane se povjerenik u Europskoj komisiji je dan i noć, ne boj se. Ali kad ste već spomenuli američkog predsjednika, jeste li sigurni da je zapravo nema rupa ili problema i u tom sustavu biranja s obzirom na način na koji pojedine zemlje delegiraju sve svoje elektore? Dobro, što se tiče izbornog procesa, može se o tome voditi akademska rasprava, ali činjenica jest, politički gledano, nije jednostavno ući u Bijelu kuću. A ovdje u Europsku komisiju siguran sam da najbolji ne postaju povjerenici. Imao sam jednu polemiku sa mladim političarom sa Malte, koji nije znao odgovoriti što je žena i da li bi smjeli muškarci sudjelovati u ženskom sportu. Tako da, ono što sam izvorno rekao prije 2 mjeseca da se radi o woke komisiji, uvjeren sam da sam bio u pravu. Vi ste bili prilično nezadovoljni zbog načina na koji je gospođa Šuica završila kao hrvatska predstavnica. Da. Jeste li promijenili mišljenje, odnosno hoće li gospođa Šuica sutra imati vašu potporu? Ovako, što se tiče Hrvatske, mogli smo bolji resor, važniji resor. Rekao sam i što se tiče kolegice Šuice da Hrvatska je mogla bolje. Mislim da ta odluka se donosi i proizlazi iz odnosa u HDZ-u. Plenkoviću je lakše jednostavno njoj produžiti još jedan mandat, a pitanje koliko će hrvatski građani imati korist od toga. Dakle, vidio sam kako druge zemlje se bore za jače resore. Po mom mišljenju mogli smo dobiti čak poljoprivredu, ali sigurno i ribarstvo. Ta prilika je propuštena. Hoćete li sutra glasati za komisiju? Ja ću biti protiv. Dakle, rekao sam, radi se o ovoj komisiji. Uz to ću reći da sam čestitao kolegi Fito iz Italije. Premijerka Meloni je uložila veliki napor da on prođe kao izvršni potpredsjednik i to je dobro. Međutim, njegovo imanje, da tako kažem, neće opravdati cijeli sastav. Hoćete li zbog toga imati problema u svojoj grupi koja zapravo podržava komisiju? Ne, grupa je, mi glasujemo u
slobodi i ono konzultacije koje sam imao sa ostalima, većina je protiv ove komisije, dakle to nije nešto novo uz iznimku talijanskih kolega, tako da tu sam vrlo zadovoljan što se tiče slobode odlučivanja. U ECR-u zaista daju nama zastupnicima i slobodu i autonomiju. Kad smo već spomenuli funkcioniranje Unije uopće u cjelini i u sljedećem ciklusu, u Hrvatskoj puno žestoke rasprave oko europskih javnih tužitelja. Mislite li vi u kontekstu afere Beroš da je dobro da imamo europske javne tužitelje? Mislite li da je bilo političkih pritisaka da se otme ovaj predmet javnim tužiteljima? Gledajte, ja načelno ću reći da svako tijelo koje će kontrolirati i progoniti korupciju je dobro došlo. Tako da i europski tužitelj, mislim da hrvatski građani polako vide kako se troši sredstva, javna sredstva. Davno sam govorio i još jednom ću upozoriti da su prevelike napasti u Hrvatskoj za pogodovanje i slično. Naše gospodarstvo previše ovisi o tim sredstvima, pa i javno zdravstvo. Rekao sam i više puta i bio sam prilično usamljen u sabornici da HZZO treba konkurenciju. Nije dobar ni jedan monopol, pa ni za obavezno zdravstveno osiguranje. Nisu me slušali ni u HDZ-u ni na ljevici. Recite mi sad kad gledate taj slučaj, možete li se zamisliti u situaciji da ste recimo ostali u Hrvatskom saboru i u Domovinskom pokretu i u koaliciji sa HDZ-om? Biste li tražili nakon ovoga da Domovinski pokret revidira svoj stav prema HDZ-u? Pa to su špekulacije, ali ću reći ću da je... Reći ću sljedeće, ja sam bio izvorno da moja bivša stranka pokuša se dogovoriti sa HDZ-om. Ušao sam u politiku da se promjene provedu i da se preuzme odgovornost. Tako da to je bila situacija tada u četvrtom mjesecu. Što se tiče HDZ-a, nemam iluzije da ta stranka će promijeniti model upravljanja. Ona na neki način opstaje i na ovom koruptivnom modelu, hrani svoje evo, tako bi rekao, birače, ali i one koji ovise o politici. To nije dobro. Davno sam rekao i još jednom ću reći da Hrvatsku jako puno košta ovakav model upravljanja. Da sam ostao u Saboru, sigurno bi bio kritičan. Znam da to nije jednostavno s obzirom na našu političku kulturu i stranačku stegu, ali ja bi bio vrlo glasan što se tiče davanja i dalje podrške ovoj vladi. Vratimo se samo onda još i na ono što se može eventualno napraviti iz Brisela i Strasbura. Jučer Gordan Bosanac, zastupnik stranke Možemo, najavljuje pismo kojim predlaže da parlament zatraži od komisije da hitno traži od Hrvatske raščišćavanje situacije vezane uz nadležnost, zbog toga što u rezoluciji piše da bi zadnja instanca odlučivanja trebao biti Europski sud, a toga u hrvatskom modelu nema. Hoćete li podržati to pismo? Nisam to vidio, ne mogu to komentirati. Ali smatrate li, preformulirat ću, smatrate li da bi trebalo tražiti od Hrvatske da do kraja uskladi položaj europskih javnih tužitelja sa onim što je Europska unija zamislila, a to je da zadnja instanca odlučivanja bude Europski sud? Ovako, što se tiče te pravne, da tako kažem, razvrzlame, kao političar suverenističke opcije ili konzervativni političar, uvijek prvi instinkt mi je sačuvati ovlasti nacionalne države i ne prepustiti sve tuđim tijelima, odnosno u ovom slučaju Europskom sudu. Dakle, nije uvijek rješenje sve prepustiti vani, Briselu i slično. Dakle, vrlo vjerojatno i to nije najbolje rješenje. Hrvatski sudovi isto slijepo provode sve odluke Europskog suda koje ponekad nisu u interesu hrvatskih građana. Ima puno spornih odluka. Ali u ovom konkretnom slučaju borbe protiv korupcije? U ovom konkretnom slučaju rekao bi da je dobro da pritisak postoji na hrvatske institucije, pa i na DORH. I DORH i građani, to treba isto reći, građani nisu prezadovoljni sa radom DORH-a. Prema tome, možemo o tim stvarima voditi jednu akademsku raspravu, ali kao suverenist rekao bi da želim sačuvati što više odlučivanje na nacionalnoj razini.
Znači li to da vi mislite da ne treba mijenjati ovu situaciju u kojoj Turudić može sam odlučiti hoće li uzeti Apple predmet? Gledajte, ja sam tu oprezan sam jer želim da se zaista vodi beskompromisna borba protiv korupcije, to je svakako. Međutim, ipak treba reći da nije uvijek ni mudro ni razborito imati preveliko povjerenje u evropske institucije. Nije ni Brisel mjesto bez korupcije, bez dogovaranja, bez stvari iza četiri zida. Prema tome, rekao bih da bi zadržao oprezni stav oko toga. Jučer se premijer Plenković pohvalio da je razgovarao sa Donaldom Trumpom. Što očekujete vi da će se događati u SAD-u, u svijetu, u Europskoj uniji nakon inauguracije Donalda Trumpa? Pa nadam se da će uslijediti mirnije razdoblje. Dakle, situacija u svijetu nije dobra. Biden nema autoritet da rješava ni jedno pitanje od Bliskog istoka do Ukrajine. Ova odluka nedavne da dozvoli Ukrajini da koristi američko oružje, da gađa ciljeve u samoj Rusiji, mislim da vodi do, ne samo do eskalacije, nego do opasnosti velikog širenja tog rata. To nikome nije u interesu. Mislim da možda i svjesno otežava Trumpovu situaciju, što nije ni dobro, ni opravdano. Prema tome, Trumpu neće biti lako. On je izjavio da može brzo riješiti rat u Ukrajini, nisam siguran, situacija je vrlo teška, ali ću podsjetiti na prvi mandat njegov gdje nije Amerika otvarila nove ratove i zapravo Amerikanci su birali ono što je već bilo poznato, a to je njegova politika America First, dakle prije svega on će se posvetiti problemima u samoj Americi, a manje u svijetu. Mislite li da postoji mogućnost da na neki način u stvarnosti žrtvuje Ukrajinu, jer neke njegove izjave su analitičari znali tako pročitati? Ovako bih rekao, ova politika sada koja se vodi i ako se nastavlja žrtvuje Ukrajinu. Dakle, ta zemlja, pitanje koliko još može opstati i izdržati. Preformulirat ću, bojite li se da bi isporučio Ukrajinu Putinu? Ovako, mislim da neće, to bi bilo opet politika slabosti, a to Trump ne zastupa, ali ću reći za gledatelje i da razumiju i hrvatski birači, kad se čuje u Europskom parlamentu rečenica da trebamo napraviti što god trebalo da Ukrajina pobjedi, to implicitno znači danas sutra slanje hrvatskih vojnika u Ukrajinu. Ja sam protiv toga, dakle moramo povući crtu i Europa ima svoje granice i ne može beskrajno podržavati treću zemlju. Što se Trumpovih prvih poteza tiče, zadnja njegova izjava, ako se ne varam, bila je 25% carine dodatne na Meksiko i Kanadu, tako, prvi dan dolaska na vlast. Može li Trump izazvati ipak onda kaos u gospodarstvu Kanade koje je vezano i za Meksiko i za Kanadu, pardon, SAD-a? Može li se tu dogoditi zapravo ekonomski kaos koji bi dodatno zakomplicirao onda čitavu geopolitičku situaciju? Mislim da ne. On povezuje tu odluku sa novim carinama s tim da te susjedne zemlje Amerike, Kanada i Meksiko suzbiju do kraja ulaz droga u Ameriku. Dakle, nije dobro, stanje na južnoj granici pogotovo je bez nadzora. Biden je dopustio ulazak otprilike 10 miliona ilegalnih migranata u Ameriku bez dokumenata. Jučer sam pročitao da jedno dijete od dvije godine... To sam se razumio, ali ako jedno jutro se probude ljudi s 25% carina na proizvod koji redovno stiže iz Kanade? Ja mislim da njihova vlada će poduzeti sve da se uvede red na granici i da se provede ono što Trump traži. Dakle, to je jedna poluga, mislim da neće dugo trajati, a pogotovo na južnoj granici s Meksikom mislim da će uvesti konačno reda. Puno hvala gospodine Bartulica. Mi se vraćamo u Hrvatsku, domaćoj političkoj temi broj 1. Bio je ovo uživo iz Strasbura, Domagoj Novokmet.